Treću godinu zaredom Karlovačka županija mladim obiteljima koje žele ovdje ostati ili doseliti dodjeljuje potpore za izgradnju, adaptaciju ili kupnju kuća. Kad bude ovo useljenje, isto ćete nas pozvati. Puno je toga još. Do sad je potporu iz stambenog programa dobilo ukupno 48 mladih obitelji, 8 ih je iz Slunja. Ove godine Karlovačka županija dodatno je povećala ukupni iznos potpore sa 137 na 203 tisuće eura i proširila obuhvat prijavitelja. Kompletno, znači ove prve dvije godine primjenjivali smo na jedinicama lokalne samouprave koje spadaju u potpomognuta područja. Nažalost, u Karlovačkoj županiji, znači osim 4 grada i općine Rakovica, sve ostale su jedinice lokalne samouprave spadaju u kategoriju potpomognutih, znači imaju indeks razvijenosti od 1 do 4. Međutim, ove godine smo omogućili da i u ostalim jedinicama koje su onda odredile koja su to naselja deprivirane, jer znamo da i u konačnici u gradu Karlovcu postoje ona naselja gdje su isto tako ljudi odlaze i slabo su naseljena, prema tome i ti građani isto mogu ostvariti mogućnost potpore. Kuća koja će za dvije godine postati dom četveročlanoj obitelji Magdić, Nikoline i Zorana te njihovo dvoje djece Lucije i Franka još je u fazi izgradnje. Zbog toga je svaki euro pomoći dobrodošao. Nama će to zaista puno značiti jer kao što vidite posla je još puno pred nama. Mi smo iz Slunja, odabrali smo ovdje jer nam se sviđa pogled, prekrasan, jako je mirno i baš onako okruženje za djecu, za obiteljski život. Slunj je od prijeratnih više od 10.000 stanovnika, danas ostao na tek oko 4.220. Koliko je u međuvremenu još ljudi otišlo, u gradu ne znaju, ali zato rade sve kako bi zadržali svoje građane i privukli neke nove. Upravo ovo ljeto je potpisan ugovor o nadogradnji našeg dječjeg vrtića i samo što nisu započeli radovi na proširenju za 3 dnevna boravka koja će zadovoljiti potrebe za još 60 djece u našem gradu. Grad Slunj i sufinancira znači produženi boravak za naše osnovno školce, financira u potpunosti radne bilježnice i materijal za osnovno školce, sufinancira i prijevoz učenika, one koji nemaju to kroz sustav, također financira i karte za prijevoz srednjoškolcima u gradove u kojima se obrazuju i na mnoge načine pokušava prepoznat potrebe naših građana, a upravo sa razlogom da oni na ovom području ostanu i da se tu vraćaju kad završe svoje škole i fakultete.